Na potezu vezova 7 i 8 unutar lučkog područja pod ingerencijom Lučke uprave Dubrovnik radi se punom parom. Strojevi su na terenu i krenulo se u obnovu, a sve s ciljem stabilizacije obalnog zida, koji će nakon završene investicije biti potpuno ravan i čvrst. To je bilo potrebno napraviti zbog toga što se na jednom dijelu zida došlo do malog otklona i oslabljenja stabilnosti zida, tako da je ovo u sklopu redovitog održavanja lučke infrastrukture. Radovi su počeli 10. siječnja i trajaće 45 dana. Vrijednost radova je oko 1,5 milijuna kuna. Izvođač je tvrtka zajednica ponuditelja Texo Molior i Medius, koji su taj natječaj dobili putem javnog nabave. Uz ovu lučka uprava nastavit će i s drugim investicijama, od kojih je najveća i najvažnija izgradnja drugog dijela operativne obale Batahovina. Izgradnje dva nova, potpuno nove operativne obale na području od mosta prema do Ljetnikovca Kaboga. To je u fazi ugovaranja izvođača za izradu glavnog projekta. Podsjetimo, prvi dio operativne obale Batahovina završen je prije 8 godina.